Dobar dan, pozdrav ljudi, evo da napravimo jedan vlog po pitanju e, materijala i, i nekakvih vježbica i tehnika kako se može pomoći vašem djetetu. Ja ću pričat specifično za vanira jer tu smo eto koliko možemo biti nekakvi ovoga, eksperti pod navodnicima. E, to je stvar je vrlo individualna i slažem se s jednom gospođom što je rekla da, da je jako bitno prilagoditi te stvari vašem djetetu. Ali eto ja ću vam reći priču kako je išlo s vanirom pa ćete vidjeti ukratko. kratko šta služi za, za, koju vježbu, kojeg osjetila, kojeg nekakvog dijela razvoja i slično. Znači, Vanir, pošto je pervazivac, on je dobio dijagnozu pervazivni razvojni poremećaj iz autističnog spektra, što znači da ima više nekakvih razina problema u razvoju. Jedna jako bitna stavka je senzorika, to znači da mu podraživanje ručica, općenita nekako osjetilnost njegovog tijela nije kao kod nas koji imamo normalan razvoj, znači on je te stvari osjećao pre... uredan razvoj, kaže Tatjana. Znači, on je recimo već to počeo sebi nekako automatski sređivati pomoću bacanja kamenčića. Recimo, pošto nije osjećao fino prstiće, on je ih radio taj mali sitni pincetni hvatao kamenčiće i radio je žabice, tako je podraživao svoje prstiće. Često je volio da mu grickamo glavicu sa zubićima, da mu čačkamo prstićima, zato što nije dobro osjećao tu glavicu, ona mu je pak bila... Previše nekako podraženo on bi dosta na svaki podražaj reagirao ono stiskanje okica i ako bi bježao toga. ali mu je fino jer nije osjetio taj kontakt na glavu kako bi trebao osjetiti. Recimo, on je relativno nedavno tek počeo lijepo dopustiti da mu se šiša glavica jer te vibracije njima iznimno puno smetaju. Četkica za zube. I onda recimo se nekako krenulo uh, time da uh, naravno iz ostanog govora je bilo nešto što je bilo u našim očima najveći problem i to je nešto što se vidjelo da, da nešto gadno ne funkcionira. On imao poremećne pažnje, iz početka ni uopće gledao u oči. Kada ste mu se obraćali vanire, vanire, on ne bi s vama ništa ni pričao. Tako da krenulo se sa pridobivanjem združene pažnje. Znači mi smo morali, kad bi mu pričali njemu vanire, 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 vanire bi gledao u pod i ne bi vas doživljavao. Znači mi smo prvo morali dizati glavicu, da donekle uspostavimo kontakt očima i da on u nas gleda dok mi pričamo s njim. Kada je on počeo se lagano okretati za nama i našim pozivima vanire, Mišu dođi vidi ovo, vidi ono, kada je on počeo nekako pomalo komunikaciju na taj način da, da nas je gledao ili bar gledao u našem smjeru, da smo shvatili da imamo neku vrstu komunikacije, onda smo počeli sa pokazivanjem na stvari. Pošto on je pričao, morali smo prvo raditi na tome da on pokazuje ono što želi. Znači, pošto smo mi znali da je nekakav njegov urlik ili vikanje bilo, ne znam, da je žedan i da želi piti vode, onda smo morali napraviti, pošto ne može reći želim piti vode ili daj mi vode, morali smo da nam bar pokaže vodu, jer inače on nema ni poticaj da, da počne pričati. Tako da, on je iz početka, kada je htio vode, on, je, on nas je vuko za ruku, u kuhinju, i, i pogledao bi gore, što je bio dobar početak. Kasnije, to nije bilo dovoljno, onda smo od njega zahtjevali da nam primjerice proba pokazati prstom kada oče vodu. E, tako da on shvati da mora biti neka njegova, e, neka njegova akcija za našu reakciju, da dobije ono što želi i u principu to je super, zato što on je e, kao svako dijete od nas potrebit na način da on mora nas pitati za hranu, za vodu, za oblačenje, za ovo za ono i to su se situacije da mi možemo s njim komunicirati Uh, na bilo koji način, bilo verbalno neverbalno. Iz prve je to neverbalno, ali ima komunikacije što nas jako veselilo, pažnja se produljivala. On je primjerice prije mogao sjediti samo 5 sekundi na miru, često ni toliko. Ja se sjećam s Tatjanom da smo bili na kauču nešto jednom htjeli čitati nekakvu knjigicu. Ne bi mogo ni 5 minuta bit, ali to je također razlog zato što mu senzorika nije bila sređena, zato je bio lepršav, imao je previše energije mahanje s rukicama, stereotipije tako to. Stereotipije nam je defektologica reka da se u principu gase, znači da mu moramo osvijesti da je to neko nepoželjno ponašanje, odnosno... Oponašali smo, da. Inače, eh, drago mi je da će mi Tatjana komentira, zato što ja neću inače reći sve. Tako da će me Tatjana dopunjavati, eh, Znači, stereotipije smo... Vigo me već gleda zbog slušalica. Sve će sigurno doć. Znači da stereotipije i sva nepoželjna ponašanja smo morali imitirati. To znači ako je Vandir vriskao i mi smo morali vriskati, ako je Vandir mahao ručicama i mi smo morali mahati ručicama. Možete misliti kak nam je lijepo izgledao ručak i slične stvari. E, šta je osv... Dobro, da, ali to je vjerojatno isto bilo i sa... Ono, i sa da, znači... Ka ono što kažem da je Vanir imao problema na više, više, nekakvih dimenzija, to je točno Tatjana rekla da nije bio samo senzorika, nije bio samo govor, samo pažnja, on je imao i, i smanjen jelovnik, imao je skraćenu pažnju, to se godinama razvijalo i, i do trenutka da sad nakon pet i nešto godina rada, jer mi smo se nego 18 mjeseci krenuli kod defektologa, onda smo doma počeli s vježbicama, kada se senzorika počela smirivat, recimo ja imam jednu ful dobru vježbu što uvijek radimo za smirivanje i što uvijek radimo kada je lepršav, a to je bockalice. Ja ću vam kasnije vidjet ćete u, u blogu, ćete vidjet znači sve fotkane te, te stvari što on radi, kasnije planiram raditi videe da vidite kako vanir funkcionira s tim. Ali, ali recimo te bockalice, to je znači mala mala um, rupičasta kako bi rekao ploha u koju bockalice male plastične idu unutra i on mora vježbati pincetni hvat jer pincetni hvat je direktno odgovoran za nekakve veze u mozgu odnosno da da te sinapse proradi da sve to skupa bude prohodnije jer Vaniru se uvijek i dan danas mu se vidilo da da jednostavno te veze u mozgu ne rade. Nije da on ne razumije, nego da jednostavno kad on krene da mu informacija dođe iz glave u usta ili iz usta u glavu ili iz uha u glavu, vidi se da mu negdje šteka. Kod njih to dobro funkcionira tako da se to stalno vježbaju. U principu defektolozi i logopedi su odlični, Uh, I mi im, uh, od njih smo puno naučili, recimo uh, Barbara bresas nam je jako uh, konkretno rekla stvari šta on radi, zašto to radi i, i šta bi mi trebali raditi po tom pitanju. Znači ona je objasnila Kamenčiće da je to podrživanje senzorika, objasnila je da bi mu trebalo uh, raditi više na senzorici, senzorici ruku. Onda smo bili u jednom trenutku govorili o govornom aparatu. Znači, Vanir je polako počeo bio usvojat kartice. Radili smo stvari poput kartica gdje bi mu mi pokazali stvar i rekli bi, ne znam, tava, auto, guma, sunce, oblak i tako bi mu radili nekakvu, nekakvu ovoga, vokabular, nekakvu bazu, bazu podataka, a onda a onda recimo on... Išli smo i u Varaždin. Išli smo i u Varaždin. Recimo išli smo... na novo kako se zove? Ona nam je za... I za vestibularni i za ono... I za masažu. E, masažu lica nam je pokazala. Lica za čeljust i pokretljivost jezika. Da, to je recimo, recimo to je bilo kad smo već počeli to pokušavati... To nam je ona nam je dala za vestibularni bicikl da vozi, da vježba ljevu i desnu stranu i to je isto odradilo svoj da. dio. Da, I slamke, če... i puhanje. Sad ću reći za slamke. Znači, govorni aparat, njemu je pokretljivost jezika i celog tog uh, ustiju i ovog predjela bilo nekako zamrla, odnosno nije kontrolirao. Znači, djeca urednog razvoja to dobije nekako prirodno, krenu, recimo, uh, govoriti, odmah shvate, kontroliraju te mišiće, vani to nije mogao, tako da smo prvo morali uh, koristiti slamke. Znači, kad bi pili kakao, bi morao staviti slamku usta i cucat. Znači to je njemu isprve bilo užasno teško, on je imao seku kao lijepi uh, uzor i gledao u seku kako to radi, onda je on htio. Znači uvijek je to bila lijepa kompetitivnost po meni da je vani ručio od nje oponašajući. Kasnije smo mu morali davati žvake jer žvaka također zahtjeva puno muvanja po ustima, jezik, zubići, i sve skupa nekako... Jezda ih je pojeo tonu. ih je tonu. I kažem, opet ono jednom smo pričali da vas ljudi gledaju čudno da malom djetetu od ne znam dve i pol godine, tri, dajete žvaku usta, ali dajete mu s razlogom da on vježba govorni aparat, odnosno cijela usta. Ona je četkica što kaže Tatjana, A recimo, bježe oni recimo četkica, mi govorimo ne o četkici ovako i obično, nego četkici na baterije, e, da s njom... Električna četkica jer općenito te vibracije im šalju ekstra podražaje koji su im koji put malo too much ali se trebaju naviknuti na njih i kroz neko vrijeme im se to sredi. Znači sve je stvar u dosljednosti i da jednostavno vidite definitivno kod nekog stručnjaka u kojoj fazi ste vi. I onda kažem, neke od ovih vježbica i stvari koje vam govorim će vam možda pomoći da znate što treba trajiti sa svojim djetetom. Nakon što mu se govorni aparat sredio do trenutka da je on konačno mogao izgovarati glasove koje je htio. Onda radimo sad tip vježbica ko recimo za, za, za predškolce. Znači radimo kartice, radimo pisanje, radimo prepoznavanje slova, brojki, čak i matematiku na ruke, ali kažem, to je sad, sad mi se čini da to ide ubrzano naprijed i da jednom kad je u svoju, tu veliku, čvrstu, dobru bazu nekih znanja, koncentracija, kontroliranje govornog aparata, sluh, recimo sa sluhom još uvijek one čuje razliku između BPD, F, V... H, G, to su sve slova koje su jako slična, imaju opet smisla, po meni i sa vibracijama, jer G, H, B, P, to njemu također čudno za reći, čudno za čut, pretpostavljam da mu taj dio, ta, ta, i ne samo što fali, zahvaljujući čim se bavim, i recimo ja sam mikrofon, je ovaj kupio zbog vlogova i sve, ali smo ga sad počeli koristiti kao terapijski alat u smislu da vaniru stavim slušalice na glavu, i on kad priča, on se jako, jako uh, jače, čišće i bolje čuje na uši. Tatjana je našla jedan web Di oni, for brain. Di, for brain di oni prodaju u stvari taj mali headset gdje on ima slušalice i odmah tome, ovdje uh, dve i, dve i dvijesto, 2200 kuna da košta. Što je po meni možda i pretjerano, vi možete sličan setup napraviti veći za 200-300 kuna, samo što će vam morati biti spojen na kompjuter njihovo rješenje, je tako da vjerojatno ima baterijicu ovdje i on čim priča mu vraća signal nazad, Ko što ja recimo imam sad slušalice, ubodene u mikrofon koji je uboden u kom tako da ima struju znači šta god ja pričam o mikrofon da se čujem natrag e, to je dobro zato što recimo nekad smo to radili s onom ako znate tubom e, narančasta tuba u koje idu e, muškarci će vaši znat vaši muževi narančasta tuba koja je inače vodilica za nekakve kabele i slične stvari može se ajde nađu ako možeš e, to možete kupiti bilo kojem građevinskom materijalu znači mi smo mu jednostavno radili ovo evo našla je tatjana mi smo jednostavno radili ovo, da kad bi Vanir pričao, on bi pričao ovako i stavili bi mu tubu na natrag, ovako, tako da se čuje. Sad jasno ovo što sam sad Vaniru dao je tehnološki bolje rješenje nego ovo, ali ovo je također dobro i za pažnju i za sluh. Recimo vi možete pričati ovdje, a djete može njegovo uho biti ovdje, tako da komunicirate ko preko surlice jedne male. E da vidimo šta još možda nismo rekli. Ja ću vam, kažem, u vlogu poslikat sve te stvari kako radimo i napisat ću otprilike kako izgledaju naše nekakve terapije doma. Nama je defektologica vrlo iskreno rekla da to što mi kod nje idemo jednom, dva put, jedno na sat vremena to i nije puno. To je dobro da ona možda procijeni, da kaže na što trebate više, što trajiti manje, ali u principu vi ste sa svojim djetetom 24 sata na dan i zapravo vi ste njegovi najbolji terapeuti, braće i sestre, kućni ljubimci, sve su to terapeuti za vaše djete. I, I onda mi je najbolje od svega bilo što smo u jednom trenutku se smijali sami sebi, znači e, Vaniru stanu trebaju podraža i djeci koje te stvari ne funkcioniraju, oni se s njima uče, rekao bi čak i na silu jer e, da se njih pita, oni su dosta inertni i njima to ne treba, djeca čovjek iskomunicirati s roditeljima uh, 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 i da mi znamo da je to voda, a uh, uh, da je hrana, mislim nekom to zvuči smiješno, a Vanir kad nije pričao mi smo ga razumjeli u njegovim nekakvim impulsima, deranjima i nekakvim neverbalnom govoru. I bilo jako teško odvojiti se od toga i reći ne razumijem, reci mi, pokaži mi. I onda bi on užasno bio frustriran jer oni kad ne znaju iskomunicirati oni su jako frustrirani. Vanil je tek nedavno presto rajte jedne grozne urlike i, i, i deranja. Je, yeah, da, to se sve zaboravi u smislu dobre prisjet, prisjetice i, i recimo reći vama, jer čovjek koji put misli da je jednostavno u ludnici. To možda zvuči grozno, ali, ali jako malo ljudi, ja mislim da se susrelo s tako nečim, pogotovo roditelji kojima je to prvi susret koji, nikad, koji sad žive 24 sata s tim i čudno im je da se dijete grize, da se dijete lupa u glavu zato što mu... Ta senzorika ne funkcionira, zato što se, ne znam, sa prstićima Rusa po zidu, zato što lupa vas, zato što grize hoće si, vas... Da, da, grize si usnicu. Recimo, Vanir je bio jednom kod zubara i dala mu je teta anesteziju i kasnije mu je bila... Usnica mu je visila, kako zna biti anestezije. On si ju izgrizo cijelo je napravio ogromnu krastu krvavu, zato što je konstantno htio dobiti impuls na tom dijelu, nije mogu dobiti jer pod anestezijom. Njima je neke stvari tako teško objasniti, ali zato je dobro da se radi sve te vježbe, da ih se Polako uvede u nekakav normalan svijet po pitanju funkcioniranja, zato što današnji svijet je po meni i prepun impulsa, ali opet, dobro je da se oni znaju s njima nositi. Eh, za televiziju što smo fulali, da, to, to treba čak i odvojen vod napraviti, ali ukratko televizija djeci ne paše. Čak ima studije koje kažu ako djete gleda pol sata, TV. Baby TV, eh, Baby Einstein, one, eh, sve te stvari u principu otupljuju njihove glavice. I, I i zablesaju se, budu ko mali zombi, mi smo kažem, jedno sam pričao Da, Tatjana non stop čita ovoga na netu, jer ove stvari što mi vama pokušavamo prenijeti su stvari stvari koje smo mi skupili kroz 4-5 godine konstantnog rada i želimo dati vama na uvid da pronađete nešto što vama funkcionira. Tatjana nedavno pročitala šta kaže da djeca do 3 godine ne bi uopće gledati televiziju i slažem se. Mislim, pogledajte sebe, pogledajte druge, dogledajte televiziju i izgledamo kod dresirani majmuni. Povijesiti se lice, mozak na pašu i blago otvorena usta. Mislim, to nije baš nešto ovoga pohvalno ni lijepo. U principu, to im otuplje osjetila i otuplja im glavice, i ako dijete već je fragilno, ako ima poteškoće, ako bježite neke svoje svijetove, onda je to samo otegotna okolnost i u principu ne bi trebalo se s tim baviti. Vaniru smo probali par puta terapije radi zbog pisanja i sličnih stvari, raditi nešto na kompu, ali su dosta ljepljivi na te stvari i dosta se teško otkače od toga. Tako da to koristimo za ekstremnu nagradu ili nešto primjerice kad napravi zubić moćeš igrati ne znam Quake, hodat u igrici ili nešto. A za druge terapijske svrhe koristimo varijantu recimo tih slušalica, mikrofona se bolje čuje koja je puno bolja varijanta nego s onim crijevom. A vidjet ćete po pitanju tih vježbica i na samom blogu i fotografiji, znači, evo primjerice, neki naš radni dan, pod navodnicama jednom ili dva put na dan, uzmemo nekakvu, nekakvu 45 minuta, sat vremena, sad Vanir ima jako dugu pažnju, čak je posto veći problem okolnih stvari, odnosno, da li Vigo spava, da li Vigo ne spava, da li je Vanir gladan i slično, I, i onda... Pa dobro, ali ja ću to poslikat, ljubavi, ne mogu sad sve, ne mogu sad sve. I mislim imamo knjigice, primjerice obične dječje knjigice gdje onda imamo na prepoznavanje. Gdje smo onda Vanira pitali ko je to, on mora reći za početak da je to pas, onda se kasnije pita što pas radi, pas Nana, ovo su vrata, otvori vrata, ko je iza vrata, ovo je Snjegović, kakav ima nos, nos je mrkva on kaže. Recimo iz početka smo bili zadovoljni sa, sa time da, da gradi vokabular, Vanir sad ima velik vokabular sa puno imenica. Ali onda je problem sa glagolima, da on spaja Figo, rečenice, rečenice su... Eto, jer su rečenice... E, Sjećaš kako nije znao e, majicu, hlače, kako ima nije... na glavu, isto kak je oblačio? Ovo, ovo je super sva što smo dobili od tete ne Nataše, seke Tatjanove, e, Tatjanine, gdje, gdje imate na magnet napravljenu e, robu koja se oblači na barbića. Imate cipele, hlače, majicu ja, i kapu, obično. Da. I onda se stavlja, ne znam, on je gusar, on je astronaut i slično. Zašto je bitno da se ste, sve te igrice, da on radi sama, ne vi za njega, također iz početka on nema toliko finu motoriku. Ali jasno, sad ta fina motorika je jako povezana sa glavicom i sa govorom, tako da jako je bitno da, da on to radi svojim prstićima. Jer si tim unapređuje sve i recimo kad sredi prstiće može lakše pričat, kad sredi govorni aparat može bolje izgovarat, kad se bolje čuje čisti riječnik, kada uči glagole bolje razumije šta mi govorimo. Recimo ja se uvijek sjetim kako nam je teško i kad nismo zadovoljni nekim napretkom vanirovim ili kad vidimo da je malo, ne bi reko stagniran, ili kad imate feeling da ništa neće pokazat, a znati da zna puno, ta djeca su dosta uporna i njima se može tupiti jedan te stvar, mi, mi, ono, doslovno mjesecima, evo, ja sam e, za okruži prekriži, svanirom radio tjedan i pol dva i tek nakon tjedan i pol dva on je skužio, prekriži, okruži i onda on to zna, općenito usvajaju znanja na taj način. E, tako da, e, sve te stvari jednostavno treba jako dugo vremena i rada s njima, ali sve je to povezano. Kad počne više pričat, dobije na samopouzdanju, pa hoće više probat neke stvari, Pre i vani su perfekcionisti i, i ja mislim da sva djeca ujedno ne žele nikad razočarati roditelje. Jako je bitna motivacija. Slažem se jako s jednom gospođom kad smo bili pričali o svojoj djeci da kad smo u projektu slikali da motivacija njima iznimno bitna. Bez motivacije nekakve nagrade, nekakvog znanja unaprijed šta će se desiti, oni se teško motiviraju i kažem sve to individualno, sve ovo što ću vam reći ću vam pokazati na blogu Vani radi e, i to je njemu e, svrst ishodno, na blogu ću ja to detaljno samo vani, vama izlistati, način e, kojom hijerarhijom nekakvom smo to počeli raditi, šta radi šta, zašto je, kako se radi, kako se evidentira nekakav napredak jednostavno kad se tu nekakvu bazu, kažem, onda, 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 je lijepa stvar da možete konačno uživati u tom nekakvim plodovima vašeg rada, da vaše dijete komunicira s vama, da je manje frustrirano, da se manje dere. Mi sad recimo s Vanirom radimo jednu knjižicu koju ćete također poslikat fenomenalno, to je u principu za pečkol C knjiga gdje, gdje, imate sličice i gore imate nekakva pitanja što vi pitate dijete. Što djeca rade, on mora opisno pogledati sliku i reći Uh, djevojčica bere jabuke, dječak, uh, ne znam, hrani pile i slično, slične stvari. Ljubavi, poslikat ću sve i stavit ću. Okay. ću sve. Evo, to bi bilo to za sad, nadam se da vas nismo previše Uhoću smetali s ovim okolnim, uh, okolnim... A to je naša family. to je naša family, da, evo, to treba vjeriti. Evo, to će biti jedan od onih dužih vlogova, vidim da smo upravo prešli 20 minuta. Jer toliko to reće, meljem, ko to gledat? Nemam pojma, samo roditelji koji žele ovog napraviti neki pomak u životima svoje djece valjda. Ovoga, na blogu će vam biti sve jednostavno nekako izlistano s fotografije i kažem, nadam se će vam to pomoći. Ovakvih vlogova i blogova ćemo raditi još. Pitajte me ciljano šta vam je jako bitno, šta bi te htjeli da više objasnimo i koje probleme imate. Kažem, mi znamo što smo naučili od svog sina, možemo vam dati dobre preporuke o pitanju nekakvih defektologa, logopeda. Iako kažem, sa logopedima smo imali problema zato što rijetko koči radi s takvom djecom, sa poremećajima pažnje i spektra jer s njima dosta teško radi. Trebaš znati šta ta djeca mogu, kako ta djeca funkcioniraju. Često se, evo, vanir se sad dere jer hoće pažnju, inače ti, ti, a onda ga vi nisam u sobi pa ne znam. Ali eto, to je to puno vam hvala na pažnji na jednom ekstra dugom vlogu i sad ide ovoga, slobodno pogledajte gore i dole po pitanju fotki i, i teksta da vidite o čemu pričamo. Hvala vam i doviđenja.